Vam poznata situacija u Zadru. Šta se dešava tamo sa Srbima? Tamo pljačkaju kuće. Naređuju dođu crnim uniformama u roku 5 minuta, 15 minuta da se selite, opljačkaše, matletiraju, sva šta rade. Bože sačuvaj, ovog čuda ja na kugli zemaljskoj nisam vidio, nisam mogu vjerovati da tako nešto. Vi ste ovdje sad u izbjeglica u Benkovcu, nigdje ništa nema, ovako sam utekao, ni gaća, ni jakete, ni cipela, ni ništa, osim ovoga što imam. Evo ovako. I danas je ovdje stiglo i Smokovića dosta ljudi. Danas ih je stiglo. Znali se broj? Pa otprilike ima ih cirka, ja vjerujem, negdje jedno 400. 400 do 500 što djeca i svega. To je bijeda, to ja ne znam šta ovo. Ako se ovako nastavi, ovo je kuku nami. Ovo bi trebalo da ipak neko odozgo učini, da sredi to, da bude mira i ljubav među ljudima, ne svađe i klanja. To nema u divljem zapadu. Mi smo se vratili u 13. stoljeće, a ne da živimo u 21. stoljeće. Ja sad nigdje ništa nemam. Gdje ću, kuću, šta ću? Ovaj aerodrom trenutno služi za prihvat rijeke izbjeglica koje se slijevaju iz Zadra, kako sami kažu, iz zone sumraka u slobodu. Odavde putuju u razne pravce. Teško je opisati šta sve ovdje proživljavaju ovi ljudi koji su ostali bez ičega. Jednom riječju tuga i bol, a sa druge strane prkos da ipak neće dozvoliti da ih gazi ustaška čizma.